Deveta obljetnica posvete crkve Svetog Ante na Šubićevcu proslavljena je u prošli utorak svečanim misnim slavljem koje je predvodio šibenski biskup Tomislav Rogić. Slavlje je započelo pozdravnim riječima župnika Šubićevca fra Bože Morića. Izrazio je radost što je biskup Rogić pohodio župu i predvodi misno slavlje. Ova župna zajednica voljna je duhovno rasti, a drugi put kad nas pohodite obećajemo biti još bolji, kazao je župnik Morić. U prvome redu ne slavimo i ne blagoslivljamo fizičko kamenje, nego mislimo prije svega na duhovnu stranu, na ljude, na duše, na kršćane. Mi smo te stijene kojega je sazidano tijelo Kristovo koje se naziva crkva. Dakle, mi se okupljamo do duše u našim crkvama, bilo da je to u Lateranu, bilo da je to Sveti Petar, naša katedrala ili ovdje, kao živo kamenje, tu slavimo Boga, tu se posvećujemo i tu se sveti po nama naš Bog kroz našu molitvu, kroz našu pjesmu, kroz naše zajedništvo. Te tako, eto, smatram da je to važno, upravo jedan put godišnje sjetiti se toga dana, posvijestiti sebi svatko od nas da smo jedno tijelo Kristovo. I evo, mi ovdje na Šubićevcu to slavimo, ovo je deveta godina i evo svijet se, budući da je to rijetkost, ja ne znam je li se ovdje u gradu još negdje slavi, dakle, mi smo time počeli i tako, to je jedan lijepi dan, lijepi doživljaj. Svaka nas crkva podsjeća da mi nismo sami, da je Bog s nama. Crkva, kuća Božja, ujedno je i vrata nebeska. U crkvi se učimo biti Bogu blizu. Bog nas oproštenjem čisti i čini dostojnim stajanja pred njim. Braćo i sestre, vjerujući u Isusa Krista, i mi smo sinovi i kćeri uskrsnuća. I postajemo Božja djeca, a ta se veza, to sinovstvo, hrani i raste u kući Božjoj, u našoj crkvi. Neka današnja godišnjica posvete ovog Božjeg hrama očisti i naše duše, posveti ih i učini dostojnim boravištem milosti Božje u svakome od nas. I neka nam svake godine upravo spomen na posvetu župne crkve bude uvijek novi poticaj da Bog u našim zajedničkim proslavama, osobito Svetoj Euharistiji, uvijek iznova posvećuje i nas i da jedni drugima budemo bogonosci noseći u sebi milost Božju. Amen. Nakon misnog slavlja održan je koncert dječjeg župnog zbora Ljiljani koji vodi profesorica Nikolina Gović i župnog zbora Sveti Ante pod vodstvom profesorice Kristine Pešić. Za orguljama je bila profesorica Tina Guberina, a kao gosti nastupile su sopranistice Ana Grubić-Miškić i Tea Slavica.